Ulazimo, znači, šta radi vlada, znači, to je njihov posao, oni su to trebali raditi točno prije 6 mjeseci, oni su trebali pozvati sve, znači, aktere, sudionike, dogovoriti s njima, Zavod zdravstvenog osiguranja, sve osnivače i samo nas pozvati kao pregovarače da skupa pregovaramo. Trajke, najteža kazna vladi Hercegovačko-neretvanskog kantona za 6 mjeseci, kako nije reagovala na naš dopis. Još od toga strašnije može biti taj kamp koji bi ovdje odmah, znači, instalirali ukoliko ne bude, znači, pomaka u ovim pregovorima. I uživo ćemo do našeg Ivana Pavkovića u Mostar. Ima li napretka u pregovorima Sindikata medicinskih radnika i vlade Hercegovačko-neretvanskog kantona? Pa Jasmina, dakle, u petak se dogodio taj prvi susret između predstavnika vlade, odnosno pregovaračkog tima kojeg je vlada imenovala i predstavnika sindikata medicinara iz Hercegovačko-neretvanskog kantona Županije, gdje bi zapravo se govorilo čisto o tome kako će se nastaviti ti pregovori. Čuli smo, dakle, taj prijedlog koji je vlada dala, da se nužno nađe brzo rješenje, ali da se prije tog prekine štrajk. Medicinari nisu prihvatili, oni kažu kako ne vjeruju nikakvim obećanjima o brzom dogovoru, već da će ostati u štrajku kao vidu pritiska da bi do tog brzog dogovora došlo. Ono što je zapravo jasno je da treba osigurati više od 25 milijuna eura godišnje kako bi se, dakle, osigurala ta sredstva, odnosno u iduće 2 godine se treba osigurati taj iznos, s obzirom da sindikati traže povećanje od 30%, ali u 2 navrata, dakle, iduće godine 15% i onda godinu nakon toga 15%. U vladi kažu kako sami ne mogu podnijeti taj teret, te pozivaju, dakle, i osnivače zdravstvenih ustanova. Oni su razni od općina i gradova do, dakle, drugih kantona, županija, primjerice u slučaju Sveučilišne kliničke bolnice u Mostaru ili same Federacije Bosne i Hercegovine, dakle entiteta koja je također suosnivač te bolnice, ona zapošljava najveći broj medicinskih djelatnika, kako bi se, dakle, podijelili ti troškovi, odnosno taj financijski teret, i izišlo u susret zdravstvenim djelatnicima. Oni su posebno nezadovoljni jer su plaće svim ostalim proračunskim korisnicima već povećane, dakle i školstvu i policiji i općoj upravi, jedino, dakle, su ostali oni koji kažu nisu primili čak ni onu jednokratnu pomoć, jer to njihove ustanove nisu uspjele osigurati, dakle, kada je bilo u pitanju COVID, odnosno kriza koja je nakon toga uslijedila. Podsjećaju da su imali važnu ulogu upravo u vrijeme COVID-a, da su im svi pljeskali, kako kažu, međutim sad opet moraju tražiti svoja prava na ulici. S druge strane, liječnicima su plaće već povećane također u dogovoru sa ovom vladom, pa onda i, dakle, sindikati ostalog osoblja zaposlenog u zdravstvenim ustanovama smatraju da je upravo ova vlada Hercegovačko-neretvanska ta adresa koja se trebaju obratiti, a da je stvar vlade kako će, dakle, iznaći rješenje. U vladi kažu kako bi ono trebalo što skorije biti pronađeno, kako bi se moglo, dakle, ići u izradu proračuna za iduću godinu, jer je, dakle, ponavljaju, velik financijski teret. Ivane, liječnici Doma zdravlja Konjic dali su kolektivni otkaz. Kako ta ustanova sada funkcionira i što vlasti namjeravaju učiniti kako bi riješili problem? U Konjicu je opet poseban problem kada je u pitanju zdravstvo. U problemu su i Dom zdravlja i opća bolnica. U Konjicu, međutim, opća bolnica je u nešto boljem položaju. Njihovi djelatnici, odnosno članovi sindikata, također su bili danas na ovom prosvjedu. Oni su suosjećali sa svojim kolegama u Domu zdravlja koji nisu uspjeli se organizirati i pokrenuti štrajk na vrijeme. Međutim, evo, reagirali su liječnici te ustanove dajući kolektivni otkaz iz razloga što strahuju da im više neće moći biti isplaćene plaće u ovoj godini. One se inače isplaćuju sa zaostatkom od 3 mjeseca. Zadnju su imali prošloga mjeseca za 6. mjesec, dakle, plaću. Međutim, ponestalo je financijskih sredstava i liječnici su, dakle, opet kao vid pritiska podnijeli kolektivni otkaz. Međutim, oni su, kažu, spremni stvarno otići iz te ustanove ako se njezino pitanje ne riješi. Problem je velikoga duga, dakle, više od 6 milijuna eura koji se duguje za doprinose. On je dijelom naslijeđen iz vremena kad su opća bolnica i Dom zdravlja bili jedna ustanova, međutim, onda su se podijelili. Podijeljene su i ta dugovanja, ali opća bolnica ušla u program financijske konsolidacije dok Dom zdravlja nije ušao taj program i sad zapravo sva sredstva koja se izdvajaju za Dom zdravlja najprije idu za podmirivanje, dakle, tih tranši, odnosno troškova za podmirenje, dakle, nepodmirenih ranije neisplaćenih poreza. U Domu zdravlja kažu kako je to neizdrživo. Njihov direktor danas u Mostaru razgovara sa predstavnicima brojnih ustanova. Već u petak došlo do rebalansa proračuna gdje će se dio sredstava prebaciti Domu zdravlja Konjic, to će osigurati, dakle, isplatu plaća do kraja ove godine. Međutim, liječnici tamo traže, inzistiraju da se trajno riješi problem kako ne bi svake godine, dakle, iz godine u godinu pred njezin kraj dolazili do ovakvih problema. Hvala ti na svim informacijama iz Mostara. Bio je to naš Ivan Papković.